Još jednom pozdrav svima. Evo, izgleda da je i ova priča oko Poljane dalje se nastavlja. Međutim, ja moram reći jednu stvar, da to neki zaboravljaju, da smo mi radili određene studije, i predinvestinacijske studije i stručne studije. Studija je radila jedna od vrlo uvaženih firmi, koja je radila i studije za zagrebačke garaže, vrlo uspješno. I ta predinvestinacijska studija, evo, koja je ovdje preda mnom, ona kaže da scenarij jedan, znači izgradnja jedne podzemne etaže prema eliminacijskim kriterijima, projekt izgradnje javne podzemne garaže ima pozitivne učinke na razvojne ciljeve djelatnosti pružanja usluga parkiranja i stoga je prihvatljiv za izvedbu ocjene rentabilnosti projekta. Ekonomski doprinos ovog projekta u takvim tržišnim uvjetima iskazuje prosječnu godišnju stopu akumulativnosti od 7,23%. Odnosno, apsolutni iznos akumulativnosti od 1,85 milijuna kuna. Sadašnja vrijednost novčanih primitaka je veća od sadašnje vrijednosti novčanih izdataka. Prema funkcionalnim kriterijima ocjene likvidnosti projekta, projekt je sposoban da funkcionira u takvim tržišnim uvjetima, odnosno likvidan je i rentabilan. Po scenariju 2, ili dvije garaže, nema pozitivne učinke na razvojne ciljeve djelatnosti pružanja usluga parkiranja i stoga nije prihvatljiv za izradu. Prema tome, i ono što se pojavljiva, vi znate da je sadašnja iskoristivost ove plohe sa 90 parkirnih mjesta, da je 40 do 42%. Prema tome, to je gornja granica rentabilnosti. Plus toga, u našoj razvojnoj strategiji mi gradimo prsten ovih garaža oko stare gradske jezgre. Po scenariju koji zagovara ovdje gospodin Ninić, to je scenarij dubrovački, gospodin. Prema tome, ja vam ne trebam govoriti o kojim su problemima takove garaže. Nema nikakvog razloga da o tome ne raspravljate, jeli, da ne raspravljate. Između ostalog, i kad se bude išlo u projekt, mislim da će svoju riječ i potvrdu morati dati ovdje gradsko vijeće da se uđe u taj projekt. Znači, gradsko vijeće je to, s obzirom se radi o velikoj investiciji, to nije u mojoj ingerenciji. Ali u mojoj ingerenciji da pripremim određene stručne stvari. Jedno su želje, drugo su mogućnosti, drugo je stvarnost. Prema tome, ja bih želio da se napravi mnogo toga, ali vi se sjetite da smo mi raspisali i natječaj za drugu etažu, da vidimo da li ima nekih zainteresiranih koji će ući u tu etažu s tim da se kupe parkir na mjestu. Pa i sami znate da nije bilo zainteresirani. Prema tome, ne znam da li itko može uzeti na sebe da prihvate ovaj rizik i da se ide u financijske dubioze u koju bi u konačnici ispaštao sam grad Šibenik. Imate primjera, evo imamo Trakavicu, Dubrovnika, gdje glava boli recimo određenih negativnih rezultata. Kamo sreća da imamo određene kapacitete koje bi eventualno netko drugi snosio i plaćao, a ne grad Šibenik. Prema tome, gradsko vijeće će dati ili neće dati svoj pristanak na projekt koji će ići na Poljani, a tiče se ovaj, u prvom redu uređenja, jasna stvar, parternog uređenja same Poljane, a u drugom redu između ostalih tih stotinjak parkirnih mjesta koje sigurno da će imati određeni efekat, a s druge strane neće stvarati probleme i financijske dubioze. Jer to je ono što ja mogu odgovoriti, a konačnu odluku ćete opet donijeti vi, gospodine, što se tiče te investicije. Inače, ne znam, malo mi je čudno, evo danas vidim u jednom našem tjedniku, šibenskom, ne tjedniku, nego Šibenskom listu, jedan od ljudi koji je dobio treću nagradu, doduše nismo znali tko je pod šifrom i određenim brojem, lamentira o broju garaža. Pa taj treći nagrađeni projekt, vjerojatno ste ga svi vidjeli, između ostalog nudi 75 parkirnih mjesta, a gospodin lamentira o broju parkirnih mjesta. Prema tome, on je u jednoj etaži ponudio 75 parkirnih mjesta, daleko manje nego bilo tko drugi. Prema tome, ja bih, kad govorimo o nekih stvarima, onda pozivamo se svi na struku, pa pustimo struci da nam sugerira određene stvari, a mi ćemo u konačnici donijeti ili nećemo donijeti određenu odluku.
Drugo pitanje koje je bilo, ja se pričavam. Ekologija. Aha, Fond za zaštitu mora. Pa gledajte, mi smo nedavno dobili jedan takav zahtjev bez nikakvog posebnog malo većeg obrazloženja. Međutim, vi sami znate, evo i danas ćemo razgovarati o proračunu, mi smo određenim stvarima definirani, prema tome mi neke stvari smo ove godine trebali predvidjeti. A inače, određene obveze koje se nameću gradu Šibeniku, vi znate da smo mi bremeniti s njima, mi smo neki, grad Šibenik ne bježi i neće bježati od određenih svojih obveza, ali grad Šibenik svih ovih godina nosi breme ostalih lokalnih zajednica. Prema tome, pogledajte malo koliko ostale lokalne zajednice participiraju u troškovima na javne vatrogasne postrojbe. Pogledajte koliko participiraju u nekim regionalnim projektima itd. Puno toga prebačeno na grad Šibenik. Prema tome, ja znam da to nisu neka velika sredstva, ali mislim da se prije toga o tome treba razgovarati i mi moramo predvidjeti određena sredstva za tu namjenu. Ne znam da li ima potrebe, recimo što se tiče toga, da moja pročelnica eventualno nešto kaže na tu temu, ali kaže, grad Šibenik nije bježao i neće bježati od obaveza, ali ono što stalno govorim, to još nismo poredili, grad Šibenik neće plaćati tuđe račune, a gospodo, znate da ih plaća još uvijek.